Dobrodošli na EkoPen kanal. U ovom pregledu govorimo o paušalnim obrtima, onim najčešćim pitanjima poduzetnika, ključnim poreznim pravilima, praktičnim rizicima i naravno o stvarima na koje baš moramo obratiti pažnju u 2026. godini. Znam, tema doprinosa ponekad može djelovati kao totalni labirint, ali evo, zato smo tu. Idemo to zajedno proći i jasno definirati sva pravila. Evo našeg brzog plana za danas. Krenut ćemo s uvodom, onda prelazimo na uvjete i porezne razrede, obračun samih doprinosa, pa na specifična pravila za umirovljenike i članove uprave. Na kraju ćemo proći i kroz to kako vam EkoPen može olakšati cijeli taj administrativni proces. Krećemo odmah s prvim dijelom. Ovaj sadržaj je prvenstveno namijenjen edukaciji poduzetnika i šire javnosti. Cilj nam je na jedan otvoren način promovirati stručnost, odgovornost i one prave, temeljne vrijednosti računovodstvene struke u praksi. Gledajte, svjedoci smo da se računovodstvo i cijeli porezni sustav digitaliziraju nevjerojatnom brzinom. Automatizacija, fiskalizacija 2.0, e-računi, pa sad i razni alati umjetne inteligencije. Sve to iz temelja mijenja svakodnevno poslovanje poduzetnika. Ali bez obzira na svu tu tehnologiju, i dalje ostaje apsolutno ključna ona ljudska stručna procjena, razumijevanje rizika, odgovornost i pravilna interpretacija propisa. Tehnologija može itekako pomoći, ali konačnu odgovornost i dalje nose isključivo poduzetnici i njihovi stručni savjetnici. I samo jedna kratka, ali bitna napomena prije nego zaronimo u brojke. Sadržaj ovog pregleda služi isključivo u informativne i edukativne svrhe, te ne predstavlja individualni porezni ili pravni savjet. Za konkretne slučajeve jednostavno je potrebno detaljno analizirati specifične okolnosti poslovanja. Ok, prelazimo na osnovna pravila i uvjete. Fizičke osobe, jasno, mogu obavljati samostalnu djelatnost paralelno uz redovni radni odnos. I jako puno ljudi bira baš to paušalno oporezivanje jer je najjednostavnije. Ali pazite, da bi se taj status zadržao, moramo se strogo držati nekih određenih parametara. Ovo je brojka koju doslovno svaki paušalist mora znati na pamet, 60.000 eura. To je onaj poznati propisani prag. Zadržati ukupne godišnje primitke ispod ovog iznosa apsolutno je ključan uvjet kako bi se izbjegao obvezni ulazak u sustav PDV-a i kako bi se uopće ostalo u tom paušalnom sustavu. Da to malo preciziramo, uvjeti koji moraju biti kumulativno ispunjeni, znači svi do jednoga, idu ovako. Prvo, ne smijete biti u sustavu PDV-a. Drugo, godišnji primici ostaju strogo ispod granice od 60.000 eura. I treća, ne može se istodobno obavljati neka druga samostalna djelatnost za koju se dohodak utvrđuje na temelju poslovnih knjiga. Ako samo jedan od ovih uvjeta padne u vodu, paušalno oporezivanje više nije moguće. Idemo vidjeti kako se točno računaju doprinosi. Kad imamo obrtnika koji je zaposlen kod drugog poslodavca na puno radno vrijeme, taj primarni poslodavac uplaćuje sve doprinose iz plaće. Međutim, obrt se tada gleda kao druga djelatnost. A za tu drugu djelatnost obveznik mora samostalno obračunati i platiti doprinose prema utvrđenoj godišnjoj osnovici. Ova tablica nam genijalno prikazuje cijelu tu matematiku. Imamo 7 poreznih razreda, a raspored ovisi isključivo o tome koliko ste primitaka ostvarili. Recimo, pogledajte ovaj drugi red. Uz osnovice od 2295 eura, vaši ukupni godišnji doprinosi bit će oko 400 eura. Vrlo jednostavno. Pronađete u koji razred upadate i odmah znate koja vas cifra čeka na kraju godine. A kako točno dolazimo do tih postotaka? Pravilo je ovakvo. Na tu utvrđenu godišnju osnovicu plaćamo ukupno 10% za obvezno mirovinsko, od čega 7,5% ide u prvi, a 2,5% u drugi stup. Dodamo još 7,5% za obvezno zdravstveno. I super važna stvar, ako obrt nije radio cijelu godinu, osnovica se računa razmjerno. Znači, gledaju se samo aktivni mjeseci, s tim da se svaki započeti mjesec računa kao puni mjesec obavljanja djelatnosti. Prelazimo sad na malo specifičnije stvari, pravila za umirovljenike. Ovo je trenutno jedno jako dinamično područje i tu nas zapravo čekaju i najveće zakonske promjene. Ono što je ovdje doista zanimljivo jest taj oštar kontrast između ove i iduće godine. Tijekom 2025. umirovljenik s paušalnim obrtom uopće nije obveznik plaćanja doprinosa za tu djelatnost. Uživa puni status. No, pripremite se na 2026. jer tu stiže veliki preokret. Obavljanje obrta tada automatski uzrokuje obvezno osiguranje.
Što to znači u praksi? Znači da će umirovljenici obrtnici primati samo 50% iznosa svoje mirovine i k tome će morati plaćati doprinose na propisanu mjesečnu osnovicu od oko 797 eura. Jedina pozitivna stvar ovdje je što kasnije, na temelju tih uplata, mogu zatražiti ponovni izračun mirovine. Prebacimo sada fokus na još jedan dosta kompleksan scenarij. Minimalna osnovica za članove uprave. Dakle, što se točno događa kada obnašate dužnost člana uprave u nekom d.o.o.-u, a uz to imate i registriran vlastiti paušalni obrt. Evo ključne brojke za 2025. godinu u tom slučaju. 1168 eura i 70 centi. Zakonodavac je vrlo jasno propisao da mjesečna osnovica za obračun doprinosa za članove uprave ne može i ne smije biti niža od ovog minimuma. Kako to onda funkcionira u praksi? Recimo da je netko prijavljen isključivo kao paušalni obrtnik. Njegova mjesečna osnovica je svega 719 eura, što je naravno znatno manje od onog propisanog minimuma za člana uprave. I što sad? Ta osoba mora iz vlastitog džepa doplatiti razliku do pune obveze. Porezna uprava utvrđuje tu razliku službenim rješenjem, a važno je znati da se taj iznos ne može prikazati kao trošak trgovačkog društva. To ostaje vaša osobna obveza. Približavamo se kraju, pa pogledajmo kako zapravo izgleda cijeli taj administrativni proces. Vidite i sami da pravila postaju iznimno specifična i zato je apsolutno presudno imati stručnu podršku i pratiti točne rokove, kako biste izbjegli nepotrebne komplikacije. Sam taj birokratski put ide otprilike ovako. Prvi korak na kraju poslovne godine je predaja obrasca POSD. Rok je strogo 15. siječnja, nakon toga se čeka službeno rješenje porezne uprave. Sad jednom kada to rješenje napokon stigne u vaš pretinac, imate prilično kratak rok od samo 15 dana za plaćanje te utvrđene obveze doprinosa. Hvala svima na gledanju i praćenju ovog našeg pregleda. Ako imate bilo kakvih dodatnih pitanja ili vam jednostavno treba pouzdana stručna pomoć oko ovih promjena, javite nam se na e-mail ured@ekopen.hr. Za još ovakvog edukativnog sadržaja slobodno posjetite www.ekopen.tax. Ekopen vam donosi više od 35 godina stvarnog iskustva u računovodstvu i poreznom savjetovanju, tako da ste u sigurnim rukama. I za sam kraj ostavit ću vas s jednim pitanjem za razmišljanje. S obzirom na to kakvi nas dramatični pomaci u propisima čekaju već od 2026. godine, je li trenutna poslovna strategija doista spremna za budućnost bez kontinuiranog stručnog vodstva? Znamo svi da tehnologija donosi brzinu, ali samo stručno znanje osigurava sigurnost. Pametno planirajte poslovanje i vidimo se do idućeg puta. Srdačan pozdrav!